čitaš neku knjigu. Pročitaš deset stranica. Za to si utrošio pola sata. Neka kompleksna knjiga. Ti si tih pola sata mozgu govorio ovo je bitno. I mozak je bio fokusiran na to. Istovremeno, sve ostale stvari koje si mogao raditi u to vrijeme i sve ostale stvari koje znaš nisi dao mozgu informaciju da su bitne. Znači, jedan događaj, ajmo reći u kontekstu učenja, sad prikazuješ kao bitan, ali kako ćeš to upamtiti? U mozgu nema novih stanica, to sam napomenuo. Ne, ne rađuju se novi neuroni. A druga, ona, lubanja, zatvoren sistem, nema, nema se kamo širiti. Od kuda će mozak to naučiti? Ako si već došao, jer oni su stalno povezani. Ako si već došao do kapaciteta do kapaciteta, dolaziš ono odrastanjem, nešto moraš izgubiti. Um, ti da naučiš tu novu informaciju, mozak će pogledati koja od informacija u tvom mozgu nije bila spomenuta ono nijednom unazad dvije godine i reći: Pa, ovo mi je prazni prostor, ja to ne mogu dozvoliti. ono Ja trošim jako puno energije, uh, trebam se hraniti ja ću ovu vezu koja relativno nije bitna jer se ne bavim njome, promijenit da zapamti ovo. Na taj način mi učimo. Kogod stvar da mi radimo, mi dajemo signal mozgu da je ta radnja, da je ta stvar bitna. Na uštrb svega ostalog što znamo. Znači, naučimo nešto, a sve ostalo za neki mali, mali promijel propadne. I onda kako mi pamtimo bolje stvari a recimo jako često u razgovoru ljudi kažu sjećam se savršeno zašto se sjećam savršeno nekih a, situacija iz djetinca to se desilo davno nije tvom mozgu se desilo upravo tad dok si to rekao pred dva tjedna dok si prijateljici na kavi re, rekao tu priču pred dva mjeseca dok si kolegama ispričao tu priču pred četiri mjeseca dok si zurio u a, strop i slučajno se sjetio a, te misli zato pamtimo neka sjećanja bolje ne zato jer ono su starija nego zato jer smo ih jako puno puta u našem mozgu ponovili jako puno puta smo dali signal mozgu da su ona bitna isto tako kao što se ne sjećaš što si jeo recimo pred pet dana za ručak tako se ne sjećaš ni što si jeo sa 12 godina u nekom određenom danu godine za ručak. Nebitna informacija, ali neka priča koja je slatka ili koja je strašna ili što god, to ćeš se sjećati. Druga stvar je koliko je inicijalni signal jak. Uh, ona zato je recimo studentima jako teško učinje na početku, jer otkud je motivacija? Ako je to nešto što ti ne zanima, ako to nije tvoja strasa, ako to nije nešto s čime si možeš racionalizirati da će se baviti kasnije, Zašto? zašto, se ja tu s time mučim? No, ako je to pomo- potpomognuto nekom emocijom, recimo strahom, uzbuđenjem, to odma na prvu veoma jako sjećanje. Znači, puno teže ćeš ga zabraviti. Naravno, ono, osobe koje su bile u ratu ne mogu zabraviti scene iz rata. Ima šanse. Ono, jedan od najvećih nagonskih strahova, strah od smrti i ostale grozote koje se tamo dešavaju. Isto tako ono, najveće ljubavi života ne možeš zaboraviti jer inicijalni signal je toliko jak da je informacija u mozgu i način na koji je to pospojeno po različitim jezgrama koje se bavim različitim funkcijama napravljeno da se osigura da se to zna. A, za ne emotivno nabijena sjećanja, znači prvo i primarno, sjećanja nabijena emocijama su ono po defaultu jača. A, za ona koja nisu, znači učenje, bitna je ta funkcija da ti fokusiraš pažnju na to. Repeticiju je mater studiorom, to je svaki puta, dok se ti podsjetiš toga, ti daješ signal u mozgu, to je bitno. Jedan drugi primjer je recimo sviranje klavira. A, ako ste poput mene, ne znam, ja sam svirao klavir u osnovnoj školi i od onga, onda ga nisam tako. Ja ne znam svirat klavira. Ja sam znao svirat klavir, ali ja više ne znam. Ti neuroni i ti neuronski krugovi koji su se bavili sviranjem klavira, sad rade drugu stvar. Ne znam, bicikliraju ili neku drugu motoričku funkciju u motoričkom dijelu mozga su. Jer ja nisam više davao signal mozgu da je to bitno. I mozak ne može dopustiti da neuroni budu besposleni. Pa onda, ako pričamo o tome, ono kako se to gleda, zašto neuroni ne bi bili besmisleni. Uh, jedna opet od greške koje ljudi rade je ono dok se kaže muški mozak je recimo 10% veći od ženskog, uh, kao da li to znači, da li su pametni. To je jedno od češćih pitanja u medijima, što je potpuno krivo. Uh, više nije bolje. Pametan mozak nije mozak koji ima više neurona. On, to je dokazano tisuću puta. Pametan mozak je onaj koji za isti zadatak koristi manje resursi. Jedan od fora istraživanja u tom kontekstu imate tri skupine. Imate sportaše koji tu i tamo igra u nogomet skoro nikad, imate sportaše koji igra poluprofesionalno, ima ono world class champions. Zadatak u funkcionalnom magnetu zatvorite oči i zamišljajte pola sata kako pucate penal. I ono, stamo u, gla ono, u glavi, kako se zatrčim, kako pomičem nogu, kako pucam penali. I to ponavljate, ponavljate. Ono što se vidlo, i to vam omogućuje da shvatite način na koji funkcionira mozak, oni koji skoro nikad ne igraju u nogomet, cijeli motorički uh, dio mozga zažari aktivnošću. Ono, gleda se kako sve to povezati. Tada. Ovi koji su poluprofesionalni u jednom dijelu, malo ono, zažarenje. Mm, svjetski prvaci... Jedna točkica za istu funkciju manje resursi jer to oslobađa ost, re, ostatak resursi da rade druge stvari. To je. Znači na taj način gledajući mozake kao nekakva mašina optimizacije Ajmo uzeti za primjer. Znači, spomenio si onaj primjer o, učenja, i sad či, či, čitali smo ovaj deset stranica pola sata, bilo je zahtjevno štivo. E, to je nekako teorijsko znanje jel tako ovaj I sad smo pričali o memoriziranju toga što, što smo pročitali jel tako ajmo uzet evo ovako sad ja radim ovaj podcast. i ja sam možda mjesec dana prije nego što sam krenio ovo istraživao koju, koji mikrofon trebam kupiti koju kameru trebam kupit pa trebam i prostor za snimanje pa bitan je i sadržaj isto pa o čemu ću pričat pa gdje ću naći goste pa šta ću ovo pa šta ću ono pa na kojim platformama ću to raditi? Hoće to biti YouTube, hoće li biti druge audio samo platforme, pa društvene mreže. Znači, ljudi onako sad kad gledaju sa strane misle da to je to jednostavan zadatak, a tu ima jako puno, jako puno koraka. I ja kad sam prvi put to napravio, napravio sam na jedan način. Kad sam drugi put napravio, napravio sam malkice bolje. Kad sam napravio treći put, deseti put, pedeseti put sada, ili šestdeseti uskoro, ovaj... I sad, sve ono što sam ja pročitao nije mi baš nešto previše pomoglo. Je, možda me, možda me pripremilo da napravim prvi korak. Ali ovo što sam napravio u 50, recimo u snimanje 50 epizoda i pripreme za te epizode i, i, stvarno razgovor sa, sa gostom, pa kasnije analiza toga što sam napravio i tako dalje, taj proces je jednostavno nezamjenjiv. I kad pričamo o učenju, koja je razlika između tog teorijskog učenja i praktičnog učenja. Mogu se vam pročitati tisuće knjige i tisuću blogu, blog, blog članaka o podcastima i kako ih raditi. Ne bi baš puno naučio. Samo, razmi, znači, samo teorijsko je jedno od načina učenja. Um, ajmo okrenuti uh, priču naopako. Um, ti uh, sviraš opet. Ajmo reći, ti si profesionalni svirač klavira i završiš u zatvoru nakon ili ne, uh, prometna nesreća, strgane su ti oba dvije ruke. Ne možeš uh, svirat četiri mjeseca. Veća je šansa da ćeš moć ona, da ćeš uh, ti se manje smanjiti funkcija sviranja ako zatvoriš oči svaki dan i zamišljaš da sviraš. Zamišljaš si točno gdje su ti prsti, zamišljaš točno ono na koji način radiš određene stvari. Sad se vraćamo na ovo što si ti rekao. A, konceptualno razmišljanje je samo jedan od načina učenja. A, ti a, dobiš puno veću motivaciju, i koja nije samo abstraktna, samo ta racionalna, dok ovako razgovaraš s nekim. Tu su uključene i emocije. Druga stvar je motorika. Znači ti dok okusiš težinu nekog predmeta, ti dok okusiš kako izgleda i to, kako izgleda vid, kako si, drug će dok ti vidiš negdje sliku, drug će dok ti vidiš svoj studio, drug će dok ti čuješ snimku, dok ti vidiš stvarno razliku između imanja ovog mikrofona i drugog mikrofona. Znači, racionalnost, razmišljanje o nečem je samo jedan od modaliteta funkcije našeg mozga. Ti učiš puno više dok upregneš sva svoja osjetila plus uh, emocija plus uh, tu, ajmo reći, razmišljanje, racionalnost. Što je tu neuroplastičnost? Mogućnost mijenjanja mozga. Mogućnost mijenjanja mozga. Yeah. To znači recimo, ovaj, ja opet kroz, kroz svoje a, samo obrazovanje a, i sad recimo ono kao čovjek se a, raste, godine prolaze, učimo iz razno raznih izvora i pretpostavljam tamo kad dođemo negdje oko 30. godine i pređemo tu 30. godinu da smo već nekako imamo čvršće korijenje, imamo neka čvršća uvjerenja, životna stavove i tako dalje. I ovaj, ovaj, i da, i da zapravo imamo manju sposobnost nekakvog većeg mijenjanja. Ti ćeš mi reći da li je to zbog, zbog starenja mozga isto i zbog onoga što se događa sa neuronima i tako dalje. Ili je bitan i ovaj psihološki dio tih da. uvjerenja? Biokemijski starost definitivno ima veze s time. Ono vidi... Opet je teško odgovoriti šta je prije kokoš ili jaje, jer način na koji se mi ponašamo utječe na biološku funkciju mozga. Znači, opet je to dvosmjerna ulica. Definitivno u prosjeku u populaciji plastičnost mozga opada sa starenjem ali kod nekih ljudi ne. I onda dok se pogleda zašto ne, to jest opada, ali u puno manje mjeri, ekstremno manje mjeri. Zašto ne? Jer se stalno pokušavaju mijenjati. Ako vi sa 25 godina prihvatite ovo je ovako kako svijet funkcionira i točka, vi ćete sa 50 godina vrlo vjerojatno imati slabiju funkciju plastičnosti mozga ako se vi cijelo vrijeme forsirate da se mijenjate, ako na neki način se odnosite prema životu kao apsolutnom ono, skepticizmu, što sve što znam je pod upitnikom, ako mi neko prikaže neki bolji način funkcioniranja, moja dužnost je da to prihvatim, onda će vam biti lakše i promijeniti se. A, teže je, recimo, naučiti novi jezik sa 50 godina nego sa 20 godina, ali ako vi konstantno kroz svoj život izazivate svoj mozak vi ćete puno lakše naučiti novi jezik sa 50 godina. A Što znači izazivanje mozga? To je isto često pitanje kao trening mozga i onda se spomene, na primjer, sudoku. To je glupost. A, trening mozga je ono što ti je teško. Sudoku je trening mozga jedan dan. Sve nakon toga je samo trening sudoku, ne ostalih kognitivnih funkcija. Znači, ono, dok ideš, recimo, recimo da ja sad idem učiti kvantnu fiziku, ali ono, u detalje, na cernoj razini, i ono, ubijaju me te koncepti, to je trening mozga. Znači, ono, dok te boli glava, dok imaš osjećaj da ti, ono, svi dijelovi mozga upregnuti, na tajna, tu ti treniraš mozak da bude plastičan, tu si ti omogućuješ a, te stvari. A priroda a ljudi, kao i svih drugih majmona, je da smo ljeni. I ne da nam se to. Znači, to treba biti ono, trebaš uložiti trud i to stalno svjesni trud da radiš te funkcije.